Veliko početno slovo. 3. razred. Prolazeći našom domovinom, susrećemo se s nazivima mnogih mjesta i gradova. Neki od njih su Zagreb, Velika Gorica, Nova Gradiška, Slavonski Brod, Županja, Vukovar, Duga Resa, Ogulin, Gospić ili Biograd na moru. Kako pišemo te nazive? U imenima gradova i naseljenih mjesta sve riječi pišemo velikim početnim slovom. Velikim početnim slovom u nazivu pišemo sve osim riječi i, u, na. Pa pogledajmo. Staro Petrovo selo. Sve smo napisali velikim početnim slovom. Biograd na moru, ime mjesta. Na smo napisali malim slovom, a Biograd i moru velikim slovom. Sveti Filip i Jakov. I smo napisali malim slovom. Sveti Petar u šumi. Sveti Petar šumi smo napisali velikim početnim slovom, a u malim. Vela Luka. Napisali smo sve velikim početnim slovom. Također i Novi Vinodolski. Sveti Martin na Muri. Sve smo napisali velikim početnim slovom, osim riječi na. Sveti Martin pod Okićem. Također smo sve napisali velikim slovom, osim riječi pod. Veliko početno slovo u nazivima ulica i trgova. Prvu riječ u nazivu pišemo velikim početnim slovom, ostale riječi pišemo malim slovom, osim vlastitih imena. Ulica Ivane Brlić-Mažuranić. Prvo slovo uvijek pišemo velikim početnim slovom. Ivana Brlić-Mažuranić je ime i prezime naše književnice i napisali smo velikim slovom. Ulica Braće Seljan. Ulicu smo napisali velikim početnim slovom jer je prva riječ u nazivu. Braće malo i Seljan veliko jer je to prezime navedene braće. Ulica Matije Gupca. Napisali smo sve velikim početnim slovom. Ulica Brijestova. Ulica velikim početnim slovom, Brijestova malim slovom. Ulica Svetog Marka. Prva riječ se uvijek piše velikim slovom, a Marka smo napisali velikim jer je to ime. Kajkavska ulica. Prva riječ se uvijek piše velikim slovom. Ulica malo. Ohridska ulica, Trakošćanska ulica, Margaretska ulica. Ulica Mirisnog cvijeća. Prva riječ se piše velikim slovom, Mirisnog cvijeća smo napisali malim jer to nije ničije ime. Ulica Šarenih čarapa. Također, prva riječ se piše velikim početnim slovom. Ulica Sportskih automobila. Cvjetna ulica. Prvo slovo smo u ovom slučaju napisali velikim slovom, a ulica malim. Radosna ulica. Također, prva riječ se piše velikim slovom. Trg Ivana Kukuljevića. Trg braće Radić. Trg bana Josipa Jelačića. Možemo vidjeti da je prva riječ u nazivu uvijek napisana velikim početnim slovom, a ostalo ako su vlastita imena. Trg Svetog Marka. Trg hrvatskih velikana. Kukuljevićev trg, Radićev trg, Jelačićev trg, Markov trg. Prva riječ se uvijek piše velikim početnim slovom. Možemo i sami smisliti neku ulicu ili trg. Ovdje vidimo šarene bombone ili čokoladu. Pa tako može biti trg šarenih bombona, trg čokolade, ali je čokoladni trg, trg princeze Dijane, trg vesele djece. Prva riječ u nazivu se piše velikim početnim slovom. Veliko početno slovo u imenima voda i uzvisina. Velikim početnim slovom pišemo samo prvu riječ. Velebit, Petrova gora,
Moslavačka gora, Dinara, Zrinska gora, Žumberačka gora. Prva riječ se piše velikim početnim slovom. Veliko slovo u imenima voda, kao što su rijeke, potoci, jezera, mora. Rijeka Sava, Lonja, Bednja, jezero Bundek, potok Vrapčak, potok Medveščak, Plitvička jezera, Bedekovačka jezera, Jadransko more, Sredozemno more. Prva riječ se uvijek piše velikim početnim slovom. U imenima kazališta i ostalih ustanova prva se riječ i vlastita imena uvijek pišu velikim početnim slovom, a ostale riječi malim slovom. Hrvatsko narodno kazalište, Zagrebačko kazalište mladih, Gradsko kazalište Žar ptica. Žar ptica je ime kazališta. Dječje kazalište Branka Mihaljevića u Osijeku. Vlastito ime grada i osobe. Gradsko kazalište Lutaka Split. Kazalište Trešnja. Trešnja je ime kazališta. Zagrebačko kazalište Lutaka. Prva riječ se piše velikim početnim slovom. Kazalište Mala scena. Mala scena je ime kazališta. Veliko početno slovo u imenima ustanova, škola i kazališta. Gradski ured za obrazovanje, sport i mlade. Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Hrvatski sabor. Filozofski fakultet. Učiteljski fakultet. Osnovna škola Ante Kovačića. Osnovna škola Mate Lovraka. Muzej grada Pule. Košarkaški centar Dražena Petrovića. Prvo slovo uvijek pišemo velikim početnim slovom i vlastita imena. Pa tako je Ante Kovačić, Mate Lovrak, Dražen Petrović napisano velikim početnim slovom. Veliko početno slovo u naslovima knjiga, novina, časopisa i filmova. Prva riječ i vlastita imena pišemo velikim početnim slovom. Čudnovate zgode Šegrta Hlapića. To su naslovi knjiga. Vlak u snijegu. Miševi i mačke na glavačke. Dnevnik Pauline P. Naslovi novina. Jutarnji list, večernji list, sportske novosti. Ili naslovi časopisa. Prvi izbor, Modra lasta, Smid. Filmovi. Škola čarobnih životinja. Zagonetni dječak. Koko i duhovi. Pipi duga čarapa. Ovdje je napisano sve velikim početnim slovom jer je to ime djevojčice. Ne daj se Floki. Film koji se prikazivao na hrvatskoj televiziji, a Floki je napisano velikim slovom jer je to ime psa. Imena nebeskih tijela pišemo velikim početnim slovom. Sastoji li se ime od dviju ili više riječi, samo prvu riječ pišemo velikim početnim slovom. Mliječna staza, zemlja, mjesec, kumova slama, Mars, Venera, Jupiter, velika kola. Ponovimo. U imenima gradova i naseljenih mjesta sve riječi pišemo velikim početnim slovom. Velikim početnim slovom u nazivu pišemo sve osim riječi i, u, na, pod. U nazivima ulica i trgova prvu riječ u nazivu pišemo velikim početnim slovom. Ostale riječi pišemo malim slovom osim vlastitih imena. U imenima voda i uzvisina velikim se početnim slovom uvijek piše samo prva riječ. U imenima kazališta i ostalih ustanova prva se riječ i vlastita imena uvijek pišu velikim početnim slovom, a ostale riječi malim slovom. Imena nebeskih tijela pišemo velikim početnim slovom. Sastoji li se ime od dviju ili više riječi, samo prvu riječ pišemo velikim početnim slovom.